Potom su došli neki saduceji koji osporavaju uskrsnuće. Rekli su: Učitelju, Mojsije nam je napisao: ako muškarac umre i ostavi ženu bez djece, njegov se brat mora oženiti udovicom i svome bratu podići potomstvo. Bila su 7 braće. Prvi imao ženu i umro je bez djece. Zatim se njome oženio drugi, pa treći. Isto se dogodilo svoj 7. Umrli su bez djece. Na kraju je umrla i žena. Čija će onda biti žena u uskrsnuću mrtvih? Jer je 7 bila žena. Isus im je odgovorio: djeca ovoga svijeta žene se i udavaju, a oni koji budu dostojni ovoga svijeta i uskrsnuća od mrtvih ne žene se niti udavaju. Oni su kao anđeli, ne mogu umrijeti. Oni su djeca Božja jer su djeca uskrsnuća. Mojsije je kod grma jasno pokazao da mrtvi ustaju kad je za Gospoda rekao: Bog Abrahamov, Bog Izakov i Bog Jakovljev. A on nije Bog mrtvih nego živih, jer su svi za njega živi. Neki su pismoznanci odgovorili: Učitelju, dobro si rekao. Više ga se nisu usuđivali ništa pitati.